Iščekivanje prinove posebno je uzbudljivo razdoblje za buduće majke, a one jako dobro znaju da dolazak novog člana obitelji trebaju dočekati spremno. Što je sve potrebno trudnicama kako bi iščekivanje proteklo što bezbrižnije? Odgovore smo saznali iz prve ruke. Savjete što nabaviti za dijete tražila sam od drugih mama prijateljica, a također sam nešto saznala i od šogorice i ostalih članova obitelji. Od higijenskih potrepština u trudnoći potrebni su mi dnevni ulošci, zatim ulje za tijelo, pogotovo za trbuh zbog strija, te neke lagane kupke kao što su pripravci od lavande koja je hranjiva za tijelo. Pripreme za dolazak bebe na kućni budžet nisu pretjerano utjecale, zato što već koristimo stvari prethodnog djeteta, a također nešto posuđujemo od prijatelja i obitelji. Dolazak nove bebe budi osjećaj uzbuđenja, naravno, a najviše me brine kako će se starije dijete, trogodišnjakinja, prilagoditi na novu situaciju. A kada se slatko iščekivanje pretvori u najljepšu realnost i prinova stigne, ne zaboravite preuzeti i svoj paket dobrodošlice za bebe.